Ovih dana u švicarskom Davosu održava se konferencija takozvanog Svjetskog ekonomskog foruma, najopasnije međunarodne udruge svijeta. Nju čine korporacije, milijarderi, lobisti i s njihovim novcima izabrani političari, a njezin osnivač je notorni Klaus Schwab. Ne postoji veća opasnost za vladavinu prava, demokraciju i slobodne tržište od te sekte, koji su njihovi privatni financijski interesi ispred interesa čovječanstva. Radi se o najvećoj umreženoj organizaciji svjetskih konspiratora koja stvara sve agende kojima svjedočimo posljednjih desetljeća. Ratove, pandemije i politike takozvanih zelenih tranzicija, koje rezultiraju osiromašenjem i patnjama milijarda ljudi diljem svijeta. Nasuprot njihovom istovremenom enormnom bogaćenju. Tamo se kreiraju zloćudne ideje koje kasnije u detalja razrađuju mediji i političari u njihovom vlasništvu. Ta skupina sama sebe navodi da globaliziranim svijetom najbolje upravlja samo odabrana koalicija multinacionalnih korporacija, vlada i organizacija civilnog društva. Pritom misle, sami smo sebe odabrali, ne idemo na nikakve izbore, a vladamo. Treba li tome išta dodati? Svjetski ekonomski forum po definiciji je najveći kreator korupcije u svijetu. Tamo se oni s tisućama milijarda eura susreću s onima koji posjeduju političku moć u državama diljem Europe i svijeta. Svake godine deseci čelnika pohađaju Davos kako bi tamo primili naredbe koje moraju provesti u narednom razdoblju, što oni sa zadovoljstvom i provode, jer znaju da bez te sekte ne bi ni bilo njihovih političkih karijera. Pitate se, zašto bi demokratski izabrani čelnici država, koji su izabrani od građana i predstavljaju građane, išli svake godine na polutajne kružooke s milijarderima i svjetskim korporacijama? Odgovor je jednostavan. Zato što ih one posjeduju. Svaki izabrani političar koji ode na summit u Davos priznaje da je u njihovom vlasništvu. Svjetski ekonomski forum, privatna, netransparentna i polutajna udruga, svojim bogatstvom i moći odabire svoje predstavnike u svakoj zemlji u kojoj djeluje, obučava ih, financijski potpomaže i promovira sve dok ne budu izabrani na najviše političke funkcije. Na taj način korumpiraju demokratsku proceduru i počinjavaju cijele države svojim agendama. To se dogodilo u čitavoj Europi, pa tako i u Hrvatskoj. Premijer Plenković je eklatantan primjer proizvoda VEF-a i Klausa Schwaba. Danas je zajedno s Vučićem u Davosu.